Bože, u pomoćni priteci, gospodine, pohiti da mi pomogneš. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Na gozbu kralja Jaganca, u bijelom ruhu idimo, kroz more prošav crveno, vladaru Kristu pjevajmo. U svoje divnoj ljubavi, on pit nam daje svetu krv, ta ljubav tijelo njegovo ko svećenik prikazuje. Od krvi se na vratima strahovit plaši anđeo. Put u moru se otvara, dušma na vali gutaju. Naš vazam odsad Isus je, vazmeno naše janje On. I čistim ljudskim dušama neokaljani čisti kruh. O rajska žrtvo istinska, što pakosi pokorila, što pretrgla si smrtni vez i dar života donijela. Nadlada pako slavno Krist, barjake svoje razvija, raj otvara i povlači, ko sužnja kralja Tminskoga. Da budeš vas da Isuse veselje naše uskrsno, preporođene izbavi od grijeha smrti užasne, sva slava Otcu vječnomu i uskrslomu sinomu, sa tješiteljem presvetim u vječne vijeke vijekova. Amen ovoga Bog desnicom svojom uzvisi za prvaka i spasitelja, aleluja. Gospodin mi je svjetlost i spasenje, koga da se bojim. Gospodin je štit života moga, pred kime da strepim. Kad navale name zlotvori, da mi tijelo žderu, protivnici moji i dušmani, oni posrću i padaju. Nek se vojska protiv mene u tabori, srce se moje ne boji. Neki rat plane protiv mene, i tada pun sam pouzdanja. Za jedno molim gospodina, samo to ja tražim, da živim u domu gospodnjem sve dane života svoga, da uživam milinu gospodnju i dom njegov gledam. U sjenici svojoj on me zaklanja, u dan kobni, skriva me u skrovištu šatora svoga, na hridinu on me uzdiže i sada izdižem glavu iznad dušmana oko sebe. U njegovu ću šatoru prinositi žrtve radosne. Gospodino ću pjevati i klicati. Slava ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Ovoga Bog desnicom svojom uzvisi za prvaka i spasitelja. Aleluja! Vjerujem da ću uživati dobra gospodnja u zemlji živih. Aleluja! Slušaj, gospodine, glas moga vapaja. Milosti mi budi, usliši me. Moje mi srce govori, traži lice njegovo. Da, lice tvoje, gospodine, ja tražim. Nestkrijlaj li lica svoga od mene. Ne odbij u gnjevu slugu svoga. Ti, pomoći moja, nemoj me odbaciti. I ne ostavi me, Bože, spasite moj. Ako me otac i mati ostave, gospodin će me primiti. Nauči me, gospodine, putu svojemu, a ravno me stazom povedi, poradi protivnika mojih. Bije su dušmana mojih, ne predaj me, jer ustadoše na mene svedoci lažni, koji dašću nasiljem. Vjerujem da ću uživati dobra gospodnja u zemlji živih. U gospodina se uzdaj, ojunači se, čvrsto nek bude srce tvoje, u gospodina se uzdaj. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Vjerujem da ću uživati dobra gospodnju u zemlji živih. Aleluja. Od njega i po njemu i u njemu je sve. Njemu slava u vijeke. Aleluja. S radošću zahvaljujemo Otcu koji nas osposobi za dioništvo u baštini svetih u svjetlosti. On nas izbavi iz vlasti tame i prenese u kraljestvo sina ljubavi svoje, u kome imamo otkupljenje, otpuštenje i griha. Krist Isus slika je Boga nevidljivoga, prvorođenac prije svakog stvorenja, da u njemu je sve stvoreno, na nebesima i na zemlji, vidljivo i nevidljivo, bilo prijestolja, bilo gospodstva, bilo vrhovništva, bilo vlasti. Sve je po njemu i za njega stvoreno. On je prije svega i sve stoji u njemu. On je glava tijela crkve. On je početak, prvorođenac od mrtvih, da u svemu bude prvak. Jer svidjelo se Bogu u njemu nastaniti supuninu i po njemu, uspostaviši mir krvlju križa njegova, izmiriti sa sobom sve, bilo na zemlji, bilo na nebesima, slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Od njega i po njemu i u njemu je sve, njemu slava u vijeke. Aleluja. Kako čitanje iz poslanice Hebrejima, Isus je ostaje do vijeka ima neprolazno svećeništvo, zato i može do kraja spasavati one koji po njemu pristupaju k Bogu, uvijek živ, da se za njih zauzima. Takav nam veliki svećenik i bijaše potreban, svet, nedužan, neokaljan, odiljen od grešnika i uzvišeni od nebesa, koji ne treba da kao oni veliki svećenici danomice prinosi žrtve najprije za svoje grijehe, a onda za grijehe naroda. To on učini jednom, prinjevši samoga sebe. Obradovaše se učenici, aleluja, aleluja. Obradovaše se učenici, aleluja, aleluja. Videvši gospodina, aleluja, aleluja. Slava ocu i sinu i duhu svetomu, obradovaše se učenici, aleluja, aleluja. Ako ostanete u meni, riječi moja ko ostanu u vama, što god hoćete ištite i bit će vam, aleluja. Veliča duša moja gospodina, klikće duh moj, u Bogu mome spasitelju, što pogleda na neznatno službenice svoje. Oca će me evo, svi naraštaje zvati blaženom, jer velika mi dijela učini svesilni, sveto je ime njegovo. Od koljena do koljena, dobrota je njegova, nad onima što se njega boje. Iskaza snagu mišice svoje, rasprši oholice umišene, silne zbaci s pristolja, a uzvisi neznatne. Gladne napuni dobrima, a bogate otpusti prazne. Prihvati Izraela slugu svoga, kako obeća ocima našim, spomenuti se dobrote svoje prema Abrahamu i potomstu njegovu dovika. Slava ocu i sinu i duhu svetomu, kako bi na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Ako ostanete u meni i riječi moje ako ostanu vama, što god hoćete, ištite i bit će vam aleluja. Pomolimo se Kristu koji je od mrtvih uskrsnuo i sjedi s desna ocu, te mu usrednom prošnjom zavapimo. Kriste koji vas da živiš, čuj nas. Spomeni se gospodine svi koji su u tvojoj službi da tvome narodu daju primjer sveta života. Kriste koji vas da živiš, čuj nas. Daj državnicima duh pravednosti i mira, da ovdje na svijetu, u sve ljudskoj obitelji, uzmognemo živjeti u slozi. Kriste koji vas da živiš, čuj nas. Naše dane upravljaj k spasenju i povećaj plodnost zemlje, da svi mogu imati kruha svakdašnjega. Kriste koji vas da živiš, čuj nas. Kriste spasitelju, ti si sav svijet rasvjetlio i svako si stvorenje, raspadljivosti podložno pozvao na život – našoj pokojnoj braći udjeli vječno svjetlo. Kriste koji vas da živiš, čuj nas. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svak danji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Pomolimo se. Bože, Ti nevino sljubiš i obnavljaš, upravi k sebi naše srce. Oslobodio si nas mraka nevjere. Ne daj da ikada odlutamo od Tebe pravoga svjetla. Po gospodinu našem Isu Kristu sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje, u jedinstvu duha svetoga, Bog pose vijeke vijekova. Amen. Blagoslovio nas sve mogući Bog, sačuvao nas od svakoga zla priveo nas u život vječni. Amen. Blagosljujemo gospodina, Bogu hvala.